Zapravo velika većina ljudi su kandidati. Naime, smatra se da negdje u prosječnoj populaciji postoji 60% ljudi koji treba korekciju vida naočalama ili lećima, od tih 60% ogromna većina može korigirati i laserom. To je pitanje stava. Znači, netko preferira naočale, netko ne voli leće, netko obožava leće, a netko bi se želio riješiti svega. Znači, većina tih ljudi mogu riješiti jednako kvalitetno, ako ne i kvalitetnije, pitanje problema sa vidom sa laserom. Ono što je naravno jako važno, a to je doći na pregled i tek na tom pregledu ću vam reći sa sigurnošću da jeste kandidat. Međutim, iz nekog našeg iskustva, ogromna većina pacijenata koji uopće dolaze su kandidati, naprosto se raspon dioptrija koje radimo silno povećao, naročito sa novim generacijama lasera.